Dobrodošli u Art School. Ova dramska vježba fokusira se na pantomimu. Pantomima je igra koju igramo od djetinjstva. Smijemo predstaviti brojne stvari i djela i izraziti njihovo značenje isključivo gestama, stoga nisu dopušteni zvukovi, kao ni pričanje ili izražavanje. Pantomima nije samo igra djetinjstva, već i kazališna zabava, dramska tehnika, ali tehnika za poučavanje jezika i učenje dobre prakse. U ovoj dramskoj vježbi pantomima se igra jednom riječju, frazom, rečenicom i scenarijem. Cilj je poticanje samoizražavanja, mašte, samopouzdanja i timskog rada, kao i komunikacijskih vještina, kreativnih vještina, vještina promatranja i vještina razmišljanja. Detaljne upute i inspirativne video primjerke potražite u pismenom priručniku. Čestitke na završetku ove vježbe. Za više videozapisa i priručnika prijavite se na web stranicu Art School.